A Sofija Preljukić izvijestit će nas kako se u Dalmaciji pripremaju za Božić. Lijepo vrijeme izmamilo je Splićane u grad i na more. Splitske prokurative danas su sunčane i pune ljudi. Lipo vrijeme, lipi dan i blagdan i najljepše vrijeme u godini. Moramo se veseliti i radovati. Ko je rekao da Splićani ignoriraju advent? Današnje prepune prokurative to apsolutno demantiraju. Nikakvi loši ukrasi po gradu nisu ispriječili da se danas okupe ovdje i da uživaju u zadnjim danima pred Božić. Gori prio, spusti se. I onda sam se tako spustila do grada Guštan. Kad dođemo kući neće biti sunca, posvetit ćemo se, peće se fritule, sve će se stići, ali ovo treba iskoristiti stvarno. Ovo je vrijeme idealno za podružiti se s prijateljima, izaći popiti kavu, nismo se odavno vidjeli. Meni uopće to ukrasi, to iskreno nije toliko ono, bitno da smo svi na okupu i da se veselimo, da ono popijemo, guštamo i to, eto ga. I to je, ja mislim, jedini bio cilj da se praktički svi zabavimo, da je dobra atmosfera i meni se sviđa. Ja ti uspjela kupiti one darove, jer bilo gužba po dućanima? U 9. mjesec još. Nema gužbe, nema panike. Na klizalištu djeca. Super mi je! Na zidiću uz more ljudi iz svijeta glume. Onda pomislim, ma kakav bijeli Božić, pa o, sunce, more, ne može ljepše. Evo, zavrnuli smo rukave, nam je malo vruće i baš uživam. Evo, došla sam s obitelji kod svojih roditelja i evo, družim se sa kolegama, prijateljima. Pa evo, kazalište je prepuno cijeli prosinac, čak i prvu polovicu siječnja. Ovim putem želim stvarno svim gledateljima zaželjeti sretan Božić i uspješnu novu godinu. Puni kafići na rivi, ali muzike i dalje nema. Jedino trubači iz Makedonije u obilasku grada. Koliko ljudima nedostaje glazba uživo u gradu, vidi se po koncertu. Koncert Natali Dizdar automatski je popunio cijelu uličicu. Koncert je organizirao lokalni ugostitelj i to humanitarno. Ovo je prva od uličnih svirki koje planiramo raditi, a ciljna je prikupiti sredstva za razne udruge grada Splita. Od odlične atmosfere u gradu nismo uhvatili jutarnje kupače na Bačvicama, ali i ostatak dana uz more je bio užitak. Malo bilo spize, ića, pića, društva i zafrikancije i na kraju smo se i bacili u more. Večeras na prokurativama pjeva Jole i dalje da ne nabrajamo. Split je jedan. Novo dobro, novo dobro, puno ima narod, veseljak i tako. Se gledamo za novu godinu. I sutra.